Ovo je veliki događaj, ne samo za naš klub, Stolni tenis klub Dragun iz Zagreba, nego za cijeli stolni tenis u Zagrebu i ne samo za stolni tenis, amaterski stolni tenis, koji mi volimo igrati, možda tu većina, nego i za profesionalni stolni tenis, jer kao što svi znamo, dvorane sve manje, ali evo sad možemo reći da je jedna više u gradu Zagrebu. Da ne nabrajam ko nam je sve pomogao da se ovo tu desi, ja mislim da je dobro i da je lijepo. Svi znaju koji su pomogli i koji su dali onaj sebe, što financijski, što u tim svim radovima koje smo imali. Znači, finalni događaj ove večeri, zbog kojeg ste svi došli, je jedan vrlo zanimljivi meč gdje će naš poznati stolnotenisač, koji uopće ne znam, naravno sad nije došao, ali ovaj koji bi trebao igrati protiv njega, to je gospodin Ošić. Stanislav, ste spremni? Evo, možete doći. Naravno da ćemo dati prvo riječ našoj zvijezdi večeri, pa može doći malo ovdje. Znamo da nema puno dvorana i nadam se da će ovo pregledati Hrvatsku stolnom tenisu i najviše u Zagrebu. Stolni tenis najviše ovaj... Najljepša igra na svijetu, slobodno se. Hoću reći da tvoj talent samo jedna od bitnih stvari, sve ostalo je radi upornosti, tu nema skrivanja, po nogometu vodi si sam s lopticom protivnika i samo rada, odricanje i pozitiva, dobra volja i sve donosi rezultat. Znači, mladi, teško je, ali rad se na kraju zbati, krv je rad. Dobro, reci mi sad, da li imaš šanse ili nemaš? Jesi mogao spavati uopće kad smo te nazvali i rekli da ćeš igrati u Carasu? Šta ti je prvo palo na pamet? Pa, ti je tu mjesto ili nije ili... Da, igram s Florom, tako da... ne znam, teško je, ovo to je ipak nivo više, ko nikad ne igrao protiv igrača koji su profesionalci, malo mislim da imam neke šanse sad. Ja uvijek velim, probat ću sve što ja znam, a sad vidit ćemo. Jako je teško. Mislim, teško je uopće doći do toga da uopće probam dobiti poeni. To su prve dve lopte drugčije nego u rekreativnom stolnom tenisu, tako da teško. Vidit ćemo sve, ajde, borba će se. Tomislav, da li sad ti naravno da nećeš Ošiću, znači da ćeš dati sve od sebe i mi ćemo uživati u tvojim teniskim potezima, zato smo i došli ovdje. Moraš se dobro zagrijati. Šta, jel se bojiš? Ne bojim se. Vidim da je stano spremno, trebao se vama za njegu repao, da ja ću dat sve od sebe da ne pobijedim. Evo, dečki, na vama je sad da se to uvijek dobro. Thank you.
A ti šta, evo, jednu rečenicu na svih toga da pokušam vam preći na taj svoj dojam koji si doživio sad. Dobro, definitivno ne znam. Možda prije 10 godina je bilo da sam to izjavio. Izjavio sam puno toga, pa sam se izjavio. Da sam to izjavio prije 10 godina je bio snijeg. Ne znam, ja sam bio uzbuđen, razmišljao, jesu ti od njega neki zaklic i pokušao sam zume to pole. Mislim, ja njega pratio već dugo i sve gledam onda. Tako, kad sam njega slavio, da pao sam težao. Puno pole, teško je da njemu, visok je. Tako da. Evo, to je sretno za mene. Hvala ti puno, jer sad to kaže malo put za nekim vratom. Ne, svaka čast, Ani, zdravlja me vrati, je hvala loptu, kako sam sam očekio, vraćao, kje se želi se vraćao, kje je da to je to, više će ti tamo na pobjedu. Znači, nisi mu kužno, to se kaže. Nisam. Evo, već stanite se očeo, ovdje možete se fotografiti. Oh, my God.